Je, radi. Eto, Božji blagoslov svima još jednom. Dakle, neću ja sad u putu govoriti puno ništa ovako, nego par informacija samo, a to je da je naš predsjednik Damir Špoljarić zadužio brata Tomu da bude distributer ove knjige. Dobar temelj od Zaka Polena. Naime, donijeli smo primjerke za svakog člana crkve naše, besplatno. Član ili obitelj, dakle ako je neko pojedinac, on dobije jedno, a jedna obitelj isto jednu dobije. Dakle, ne uzme jedno obitelj 4 komada. Besplatno, ako je nestalo, onda ćemo i to nadoknaditi, tu možete uzeti nakon službe. I kako je rečeno, to je za organizaciju jako dobro. To se tiska van i može se naručiti koliko god treba. Primjerak komad je 5 kuna, tako da možete računati ako želite s nekim raditi, razgovarate, možete pokloniti tu knjigu. Prvo je pročitajte da znate što poklanjate, da znate o čemu ćete govoriti, da bude eto ima neke povezice između svjedočanstva. Drugo je, ono što je brat Tonči spomenuo, to je da jučer u klubu je bila jedna posebna služba, služba prenošenja vodstva. Brat Jasmin je izašao iz vodstva crkve, prenio je vodstvo na novo starešinstvo i sad glavni odgovorni je Marijan Kuvačić. Ako što trebate uvezite zajednicu, onda se njemu javite. Brat Jasmin operativno više neće biti niti pastor, niti voditelj, niti tako, nego ide voditi službu STEP za mlade studente i sad je u tome, ide u organizaciju, zato smo se i molili. Dakle, to su vijesti, neke vijesti, ako se sjetim kasnije još ću vam podijeliti koju vijest. Ali evo, da mi krenemo Božju riječ, jer imamo isto, iza toga je večer Gospodnju. Lijepo je vidjeti kada, evo, znate, samo da kažem ovu misao, kad smo bili sad u Osijeku, tu smo jedli ja i Tome, bili prisutni na molitvenim sastancima njima i tako. Tu vidite starije osobe koje su tako vrijedne i revne u molitvi, ne odustaju već godinama, desetljećima, revne su na molitvama, molitve o sastanku, a i prije službe, i tako je dobro biti sa tim ljudima koje mole. Evo i naša sestra Marija je, nakon što je prebolila koronu, ipak je tu pravi borac i ratnik. Uzor svima nama, nema odustajanja, tako? Hvala za molitve, hvala za sve. Hvala Bogu. Kod da joj se ništa ne dogodilo, vidite ko. Ništa se nije promijenila. Ulipšala. Ulipšala se, jel? Da. Evo, dakle, Bog nam pomaže, Bog nas vodi. Ja se pomoliti za riječ Božju da dođu u naša srca. Oče nebeski, hvala ti na tome što danas isto možemo tvoju riječ slušati. To je privilegija koju mnogi nemaju, a mi možemo ovdje slušati, sastaviti se, slaviti tvoje sveto ime. Molimo te, Gospodine, da naše srce zaista bude dobro tlo, dobra zemlja za tvoju riječ koja će sada doći. I da svi pratimo tebe, ti koji se na nebesima sjedi s desne strane, Ocu Isuse Kriste, tvoju riječ koju nama upućuješ kao svoje crkvi, želimo je primiti s radošću, primiti je kao hrabrenje. Molimo te, Gospodine, kad tvoj Duh Sveti silno djeluje, na slavu imena Isusa. Amen. Na početku je Tomči rekao na uvodu, kaže, ako nađemo ispravni put, ponekad odemo sa strane, pa onda opet tražimo taj ispravni put, i to je opet se poklapa sa onim što ću ja nešto reći, podijeliti, jer tema propovedi je što ako pogriješim? Što ako pogriješim? Što onda? U našoj duši, u savjesti se događaju čudne stvari. Ne samo da mi sami neku krivicu sebi osjećamo, nego onda dolazi i đavo i on pokušava isto nas pritisnuti. Bog nas ohrabruje i razne bitke se događaju nama. I onda možemo donijeti krivi zaključak. Krivi zaključak. Joj, otpao sam od Boga. Joj, mene Bog više ne voli. Ja sam ga iznevjerio. Gotovo je sa mnom. Želim vam reći da to nije istina. Vidjet ćemo kako možemo se osloniti na Božju riječ da znamo se osloniti u tim situacijama. Naime, upotrijebit ćemo danas dva apostola. Dva apostola ćemo upotrijebiti. Dva apostola, dvije sudbine. Kad Isus rekao učenicima u Ivanu 6.70 kaže ovako, ne izabrah li ja sebi vas 12-toricu, odvrati im Isus, pa ipak jedan od vas je đavao. I riječ će biti danas o Petru i o Judi. Dva apostola, dvije sudbine. Jako je teška stvar kad Isus kaže da je neko đavao, dakle protivnik,
neprijatelji tako, neko među njima. Kasnije su se isto razmišljali za večerom gospodinom ko će biti izdajnik, pa su se time borili. Ali evo, pogledamo sada njih dvojicu. Juda i Petar, Juda Iskariotski i Petar, zajedno su startali. Startali su tako što je Isus pozvao njih za apostole. Zajedno su krenuli, ali na kraju su se putovi razišli u potpuno suprotnim smjerovima. Judu Iskariotskog čeka pakao, Petra kraljevstvo Božje. Potpuno drugo, isti start, različita destinacija. Kad pogledamo sebe, mi smo imali isti start na početku, svi smo rođeni u grijehu, je tako? Bila naša destinacija pakao. Ali onda smo sreli Isusa Krista koji nam se objavio, povjerovali u njega, on nas je primio za sinove i kćeri, postali smo djeca Božja na novorođenje, imamo jedan novi start, puno bolji nego što je bio prije. E sad taj novi start, kamo nas vodi? E taj start je bio kod njih, o čemu sad govorimo. Naš život, nadam se, ima dobru destinaciju. Ima destinaciju u nebo. A vidjet ćemo da ima nešto što je, ima nekih situacija kada ne ispadne baš tako. Neki ljudi površnim razmišljanjem izjednačavaju Judinu izdaju i Petrovu zanijekanje Isusa. Kažu, hej, Petar je izdao Isusa. Petar nije nikad izdao Isusa. Nemoj biti nepravedan. Petar nikad nije izdao Isusa. Juda je izdao Isusa. Jer izdaja i nijekanje nije isto. Isus Petra nikada nije nazvao izdajnikom, a Judu jest. Petar nije planirao zlodjelo, Juda jest. Petar je namjeravao slijediti Isusa do kraja, Juda je planirao Isusov kraj i da ga ne slijedi više. Sasvim različita situacija. Dakle, onda kad je Petar tripu zanijekao Isusa, to nije isto što je Juda napravio. Nikako nije isto. Ali da li je Petar pogriješio? Jeste pogriješio. Napravio je nešto što nije trebao napraviti. Vidjet ćemo što to nije trebao napraviti, a nije trebao napraviti. Pogriješio je, a zato nije izgubljen, nije odbačen, nije osuđen i njegova destinacija se nije promijenila. Ali Juda je napravio nešto, on ga je izdao. Naime, što je razlika između Petra i Jude? Juda je Isusa zamijenio za nešto svjetovno, za 30 srebrnika. Srebrnjaka. Što je bila cijena za jednoga roba na tržnici. On je dobio to za Isusa. Dakle, on je zamijenio Isusa, ti mene ne trebaš, treba mi nešto zemaljsko. Petar nikad prodao nije Isusa. Nikad. On se samo junačio. Petar se samo junačio da će on slijediti Isusa, čak i u smrt će ga slijediti. On će to napraviti. Je li imao dobru namjeru? Imao je dobru namjeru, je li tako? Ništa lošeg u tome. On hoće se Isusom jer on mu je sve. On je riječ života, riječ Boga živoga. On ne želi odustati. Jedina taj mu je preostao. I on nije zamijenio Isusa za nešto zemaljsko kao što je to Juda napravio. Samo što nije se usudio zakoračiti u smrt sa Isusom. Nije se usudio. Ali on je bio na pragu samo. Tako? Evo sad, kad gledamo, kad čitamo evanđelja, Isus je najavljivao sudbinu jednog i drugog šta će biti. Tako? Sin propasti Juda, a i Petra, njemu isto nešto naznačio, što on možda nije primijetio odmah, ali to se kasnije razumije. Juda postade izdajnik, sin propasti, a Petar postade predvodnik, kako mu je Isus i rekao. Vidite koja je razlika? Isus izdajnik, svi propasti, Petar je predvodnik apostola, kasnije. Čitam u Luki 22:31-34, ove riječi. Kaže Isus, Šimune, Šimune, pazi, Sotona je dobio dopuštenje da vas može rešetati kao pšenicu. Ali ja sam molio da te tvoja vjera ne malaše. Tako i ti, kad se jedanput vratiš k meni, učvrsti svoju braću. Gospodine, reče mu Šimun, ja sam spreman s tobom i u tamnicu i u smrtić. Kažem ti, Petre, odvrati mu,
da danas neću zapjevati pjetao dok tri put ne zanječeš da me poznaš. Amen. I sad na drugom mjestu kažu da su i drugi apostoli isto govorili kao Petar. I oni su govorili, ne, nikad mi tebe nećemo napustiti. Petar je dakle htio se junačiti. Da li Isus to od njega tražio? Nije. Nije njega tražio da to napravi, ali on je odlučio, ja ću to za tebe ću i smrt otići. A međutim, to nije tako ispalo. I sad pogledajte u ovoj rečenici što je Isus njemu rekao. Ja sam volio da tvoja vjera ne nalakše, tako i ti kad se jedanput vratiš k meni, učvrsti svoju braću. Zato nije nešto rekao unaprijed Petru. Dakle, znam da ćeš me zanijekati, znam da ćeš pokleknuti, a kad dođeš k sebi od toga, onda ćeš ti učvrstiti braću. Ali Petar je toliko u tome da on ne razmišlja o tome. Šta je Isus tu rekao? Isus je unaprijed i vidio i znao i rekao što će biti. Dakle, što možemo reći? Isus je uračunao Petrovo nijekanje u njegov put. Uračunao, znao je da će biti tako. I on je uračunao i nije Petra odbacio, nego čak mu dalje onu zadaću od početka što je namijenio i dalje mu obećavao. Ti ćeš očvrsnuti braću kad dođeš k sebi. Kad malo te emocije se splasnu, kada budeš plakao nad sobom kako si mogao mene zanijekati, kako si mogao se mene odreći, kad dođeš k sebi, onda ćeš očvrsnuti braću. Spasenje, kako kaže naš brat Hrvoje Sirovina, kad smo mi pričali jednom, ne može se izgubiti, jer ne može ga izgubiti kao novčanik ili ključ usput negdje. To nesvijesno izgubiš, jel tako? Nego spasenje možeš odbaciti ili odreći se spasenja, ne dao Bog nekom. A to se događa. Ima i dan danas, ne samo Juda koji razmijene Isusa poslije za svjetove stvari i odmah. Znači tu moramo paziti na naše izbore. Kako kaže Pavao Timoteju, za svog suradnika Demu, kaže, Dema me napustio, zaljubivši se u ovaj svijet. Ostavio me. Znači, napustio je put, spasenje napustio je, otišao se nazad u svijet. Da se nama to može dogoditi? Može. Može, stvar je volje. Pitanja, izazovi su uvijek. Ja te pozivam da ne prodaš Isusa ni za što na ovom svijetu. Da ga ne zamijeniš kao Juda za bilo što, to bi bila izdaja. Ali ako ti se dogodi, do svom putu hodu za Isusa, sebi postaviš neke zadaće koje ne možeš ispuniti. I nešto odustaneš, to ne znači da si od Isusa odustao, nego da si zastao. Prestrašio si se, nisi se usudio zakoračiti dalje. I Bog to razumije. Sve dok ne zamijeniš Isusa za nešto drugo. Tko ljubi svijet, kaže riječ, u njemu nema ljubavi očeve. Ne može dvije ljubavi biti, tako? Da li je Petar ljubio Isusa čak i onda kad ga je zanijekao? Pa ljubio ga, on je gorko plakao kad se otrijeznio, kad je triput pjetao, zapjevao. Svijest, kod da se upavila Antica, sjetio se, vidio Isusa, njegov pogled je uhvatio i shvatio šta je napravio, da je to bilo to što je rekao. Gorko je zaplakao, zašto? Pa on ne želi se odreći svoga prijatelja Isusa, ne želi od svog spasitelja otići, ne. A bilo je nešto u toj ljudskoj slabosti koja mu nije dala da zakorači ono što je najavljivao. A to je da će i u smrt ići s njim. Nije imao snage. Zato, braći i sestre, mi isto služimo Bogu, je tako? Ne služimo Bogu. Mi često imamo neke ideje, evo ja ću to napraviti za Boga, pa najavljujemo velike stvari. I onda zaglavimo, neka prepreka se pojavi i tu stane sve. Razočaramo se u sebe. Joj, Bog me sad odbacio, nisam to napravio. A onda samo razmisli, da li je Bog to tebi dao tu zadaću da napraviš ili ne? Ti si ti to sam iz svoje revnosti htio napraviti. Dakle, pratimo što stvarno Bog želi od nas. Petar nije trebao napraviti ono što je napravio. Isus nije od njega tražio da to izjavi, da to namjerava. Nije, uopće. Uopće nije namjerava. Nije tražio od Petra. Ali evo, Petar je njegova pogreška. Ali opet Bog je uračunao i tu pogrešku. U njegov životni put. E sad, ima jedna stvar, kad su se Petar i Pavao sreli jednom u Jeruzalemu, onda su jedan drugome pružili desnice i pozdravili se i dogovorili su se. Kaže, Petar će biti i apostol obrezanima, a Pavao je apostol neobrezanima.
Dakle, Pavao je poganima, apostol. A ima još jedan apostol, apostol izdajnika, to je Juda. Apostol izdajnika. Zašto bi rekao apostol izdajnika? Zato što on je primjer, uzor kako ne treba raditi. Ali ima neki koji naprave razmjene Isusa za nešto ovo svjetsko. Njima je Juda izdajnik, Juda apostol. Jer oni slijede njegov primjer. Ne dao Bog da neko među nama to napravi. Jer onda više ne znam kako će se vratiti. Kako će se vratiti? Jednom kad si upoznao Krista, jednom kad se doživio sve. I onda ga pogaziti njega i njegovu svijetu krv. Riječ kaže da je tu nemoguće povratak. Dakle, moramo dobro paziti na ono što radim, kako se odlučujemo. I zato sam i često kažem ljudima, što god se tebi dogodilo, ama što god, koji grijeh ti upao, nikad od Isusa nemoj odustati. Nikad. Jer Bog te može iz grijeha izvaditi. Ali ako od njega odustaneš, sve je gotovo. Ako se odrekneš Isusa, nema više. Ko će te spasiti? Ko će te izbaviti? Nemaš nikakav izlaz. Od Isusa nikad ne odustati. Nikad. Znamo ljude koji su pali, pa i mi smo pali, ja sam pao. Svi smo imali u svoj život, evo posebno učenja, tako? Ja prvi. Kao Pavo kaže, ja prvi grešnik najveći. Za mene je Isus umro. Ali da vam kažem jednu zanimljivu stvar, što ne ide u glava, to je milost, to je milost. Da Bog, kad me pozvao, tebe i mene kad je pozvao, on je znao sve ono gdje smo poklekli, gdje ćemo pasti, gdje ćemo se oporaviti, sve on to znao naprijed, pa nas je ipak pozvao. Dakle, on je uračunao u tu milost i ono naše padove koje imamo danas i sutra, ali pazite, nemojte krivo shvatiti, Pavao je upozoravao zbog toga, kaže, to ne znači da sad imamo dopuštenje za grijeh. Zato što imamo milost. Ne. On ima milost za svaku grijeh, za svaki grijeh, ali to ne daje nam dopuštenje, a sad idemo griješiti da se uveća milost, sve više milost. Kriva teologija. Ne. On je uračunao sve naše promašaje u naš put spasenja. Samo nemoj nikad odustati od Isusa. Što ako pogriješim? Popravit ću stvar, tj. Bog će popraviti stvar. Pa ima rješenje za popraviti, je tako? Ne bi gubiti nas. Ništa nije izgubljeno, sve dok se držiš Isusa. Ja sam znao doći do situacija kada sam mislio, joj, pa dokle ću se s ovim boriti, ne mogu nikako se osloboditi. Ja ne znam da ću uopće uspjeti istrčati trku. Sam došao do ruba vjere, a kažem, ali ne oslanjam se ja na svoju snagu. Sada dolazi nada koja se ispruža, ali Isus će mi pomoći. Ja od njega ne odustajem. Znači ta nada jednostavno preko vjere još se ispruža, ali Isus me može spasiti. Neće odustati od puta vjere. Dakle, što ako pogriješim? Odmah Isusu, odmah njemu. I to je sigurno. To je najsigurniji način kako odgovoriti na svako iskušenje, svaki pad, svaki grijeh koji počinemo. Petar je bio napisao ove riječi da podučemo, da podcrtamo što sam malo prije rekao, 2. Petrova 2.22. Gdje kaže Petar ovako: ako se naime oni koji su pravom spoznajom gospodina spasitelja Isusa Krista izbjegli pokvarenosti svijeta, opet upletu u nju, i ako ih ona nadvlada, tim njihovo posljednje stanje biva gore od prijašnjega. Njima bi uistinu bolje bilo da uopće nisu priznali puta pravednosti, nego da pošto su ga priznali, okrenu leđa svijetoj zapovjedi koja im je predana. Na njima se događa što kaže istinita poslovica: pas se vraća na svoju bljuvotinu i okupana se svinja vraća da se valja u kaljuži. Ovdje baš govori o onima koji se okrenu od Isusa, napuste ga i neće ga više. Zašto? Ne znam koji su motivi, zašto bi neko spasitelja svoga zamijenio za nešto ovozemaljsko? Nema te cijene, Isus je najdragocijenije osoba, nešto i dar koji smo primili sa neba, dar koji je došao k nama. Ja ga ne dam ni za šta. Mnogi se danas su spremni žrtvovati sve na ovom svijetu, svoj život, ali Isusa neće se odustati od Isusa, jel? Neće ga prodati za nešto drugo. Kad su kuće tamo na istoku ili gdje god na svijetu gdje se događaju progonstva, uvijek kažu, odreci se Isusa, odbaci Isusa, ne možeš ga slijediti, vrati se u našu vjeru i bit će ti dobro. Jer nećemo ti djecu oduzeti, što ja znam, razne ucjene su. Ali ne, ljudi ne žele zamijeniti Isusa za takve stvari.
spremni su platiti cijenu. Možda nas čeka plaćanje cijene, ne znamo. Možda bude. Ali ostanimo vjerni Isusu, nemojmo njega mijenjati ni za što, kao što je Juda zamijenio Isusa za ovo svjetsko. Pred nama su još uvijek iskušenja, ne znam da li si razmišljate o tome. Od danas pa nadalje čekaju nas još testovi, probe, problemi, borbe, razne stvari. I to je normalno za nas. To nam je i rečeno. Isus je rekao da ćemo imati mnogo muka na ovom svijetu, a trebamo ustrajati. Može nam se dogoditi, kao i Petru, da se ojunačimo, najmo velike stvari, pokreknemo i ali onda opet se podignemo. U Hebrejima ćemo čitati nešto što će nam dati malo mudrosti našeg hodu sa Bogom. Da ne bi bili kao Petar, da se inače u raznim stvarima obećamo, neke velike stvari poslije ne napravimo. I onda, znate, bili ljudi, Božjih ljudi koji su napravili velike planove, kad se to izjalovilo, kad nisu uspjeli napraviti neke korake, srušilo se sve i oni su se potpuno povukli, nisu više bili spremni suočiti se na tim stvarima i odustali su od hoda i rada sa Bogom. Nažalost. Zašto? Zato što su imali preveliki zalogaj uzeli i time su biti sebe srušili. Mi trebamo pratiti ono što Bog nama kaže i ono za što smo sposobni. Nije svako sposoban za, recimo, svirati. Nije svako sposoban za poučavati ili propovijedati. Nije svako sposoban za, ne znam, neke druge, organizirati ili neke druge stvari. Ali svako je sposoban za nešto. I za više stvari. Bog je dao darove, a tako? Trebaš pronaći svoj dar i po njemu djelovati. A ne nešto za što nisi pozvan ili za što nemaš sposobnost. Pa da ne bi obećao neke stvari, a ne možeš ih izvršiti. Tako će se sačuvati od budućih razočarenja. Evo kaže u Hebrejima, kaže ovako, samo malo da nađem tu je. Hebreji 13.20.22 kaže, a Bog izvor mira, koji izvede od mrtvih našega gospodina Isusa, velikog pastira ovaca zbog krvi i vječnog saveza. Neka vas osposobi za svaku vrstu dobra djela, da mognete izvršiti njegovu volju. Neka ostvari u nama ono što je pred njim ugodno po Isusu Kristu, komu slava u vijeke vijekova. Amen. Znači, šta moli apostol Pavao? Da one sposobnosti koje Bog nama dao i za koje se sposobio, da to i vršimo. Da ako izvršimo njegovu volju, njegova djela koje on nama namijenio, to ćemo po sposobnosti koje nam je dao. I ja ću vam reći, svako od nas je sposoban. Za nešto je sposoban. Nemoj biti neaktivan, nemoj biti pasivan, jer ti si za nešto u kraljevstvu sposoban. Bog ti dao sposobnost koju možda prije nisi imao, a moraš je istražiti. A moraš biti voljan za koračiti u nepoznato. To nije isto kao što je Petrovo, to je sasvim drugo, to je u smrt. Nego ovo je sada pronaći zašto me je Bog pozvao da radim u njegovom kraljevstvu. Što me on pozvao? Pa ako imam i ako negdje pogriješim, nema veze, pokušavat ću, trudit ću se, ko je savršen od nas da neće pogriješiti? Ko je od nas toliko savršen da neće nikad napraviti nešto što je krivo? Ja sam napravio puno toga krivog. Tako jučer brat Jasmin je govorio, kaže, ja sam mnogo toga lošeg napravio krivo. A zašto je on dan narašao tu u službi? Zato što nije odustao. Nije odustao. Naše pogreške imaju snagu da nas zaustave i da se dovedu do ruba i da kažemo odustaje. A nemoj to dopustiti sebi. Nastavi dalje. Nastavi dalje. Bog je tebi namijenio djela koje ćeš ugoditi. Istražuj, traži, moli, kopaj, ori. Dakle, sve napravi samo da postigneš ono što je Bog tebi namijenio. Kaže Pavao za sebe isto u drugoj Korinčanima. Drugoj Korinčanima 3.6. Ili 5. To ne znači da bismo sami po sebi bili sposobni nešto pomisliti kao da bi dolazilo od nas. Ne, naša sposobnost dolazi od Boga, koji nas je i osposobio da budemo službenici novog saveza, ne slova nego duha, jer slovo ubija, a duh oživljuje. Znači, Pavao govori za sebe, nas je Bog osposobio za ovu službu.
Ti pita, brate, sestro, zašto je tebe osposobio Bog? Nešto sigurno je. I mene kopa, koja je tvoja sposobnost? Na neki način i moja zadaća i brata Tonča i oni koji su kao starešinstvo i naša zadaća je da sve vas uvedemo u ono za što vas je Bog osposobio. Da vam pomognemo da uđete u puni poziv svoga života. Jer niste pozvani samo biti vjernici koji će dolaziti u crkvu, pozvani ste da budete učenici koji će vršiti jednu službu Bogu. Ona može biti raznolika na svim mjestima, ovdje, vani u svijetu, gdje god, a Bog nas zove da nešto radimo, to će dati puno plodova. Što ako pogriješim? Ustaću idem dalje, nastavljam dalje. Bog je uračunao i to u moj bod sa njim. Jer ja sam slab čovjek u tijelu i on zna kako je moja slabost. Pavo kaže, kad sam slab, onda sam ja. Bože, slab sam, ali ja ću u tvojoj snazi nastaviti. Pa ako pogriješim, tvoja će me snaga podići. Neće dati da budem dolje. Dakle, ako te je Isus pozvao, a pozvao te, tu si, izabrao, tu si, imaš i poziv od njega da ga sjediš, da ga služiš, doneseš plodove. To od nas čeka da mi s njim proslavimo plodovima našeg Oca Nebeskoga. Isusa ćemo slijediti, nećemo odustati od njega nikada i uvijek ćemo tražiti pomoć od njega. Je tako? Amen. Dakle, nemojmo samo tako dati da nas uspava ovaj svijet. Đavo nas želi uspavati da ne budemo aktivni. Mi trebamo biti aktivni. Mi trebamo biti puni života, jel' tako? Jer došla punina života u nas. A ponekad smo ovako, ne da mi se ništa, ovo ono, i onda hvata nas razne misli, gluposti, sve, jel? A mi trebamo mi kao biti puni života, jel? Puni života. Evo, puni života, ovako, vidite. Nema stajanja, nema stajanja. Kao što dica, nema tu, stao se nešto rovari, tako? Tako i mi trebamo biti puni života. Vedri, vedrine, radosti. Ako i padnemo, vidit će se na nama, žalosni smo. Ali opet ćemo se podići, a tako je da mi se radujemo, uvijek se radujemo. Amen. Amen. Dakle, brate i sestre, koji odgovor si danas primio? Što ako pogriješim? Dignit se, idem dalje. Tako, Isus je znao koliko sam slab i da će se i to dogoditi, pa ipak računao na mene. Pa ipak računao na mene. I ako si sad trenutno u nekoj situaciji, znaj da Isus ipak računa na tebe. Ustani i hodaj. Nemoj sjediti, nemoj ležati, ustani i hodaj. Isus računa na tebe. Jer važno je kako ćeš završiti, ne kako si počeo. Počeo si ne znam na kim mjestima, ali gdje završavaš? Juda nije završio tamo, Petar je završio u nebu. Juda nije. Isti je stav bio dvije različite destinacije. Moja destinacija je Petrova, tamo gdje je Isus, gdje je Bog. Ja sam to odlučio u svom životu. Ja želim u tom pravcu ići i zato ne odustajemo od toga. Ne odustajemo od toga. Dakle, nije važno kako si započeo, važno je gdje će završiti, kamo će. A kad to kažemo, onda to znači grabimo naprijed, grabimo. Na jednom mjestu nisam našao stih da kaže da baš grabimo naprijed. Što znači grabimo? To nije šetamo se. Nije lagano hodamo, nego punom snagom je tako. Kaže, tako tržite da osvojite taj vijenac. A ne ono, važno je sudjelovati kao olimpijske igre, jel? Nema tu važno je sudjelovati. Kao da ćeš ti osvojiti taj vijenac, niko drugi. Tako trebaš te trčati, da te gradi. Ako pogriješiš, ustani, nastavi dalje. Bog će pomoći u sebi. On zna sve. Amen. Dakle, vrši sestre, ostavimo sa strane sve svoje misli o sebi, nisam dostojan, imam neke komplekse, imam ovo, sve stavi sa strane. Bog od tebe stvara sliku jednaku Isusu Kristu. Amen. Bićeš njemu jednake slike. A ne samo slična približno, nego jednak slici njegova sina, zato hrabri se, trči, hodi. Evo jedno pitanje, kako si znao pastora da ćemo početi poučavati Petrovu poslanicu? Nisam znao. Petrovu poslanicu. Pa evo ne znam, to je možda proročki duh koji djeluje. Proročki duh. I želim reći kad već brat Tonči ovo spomenuo, kao ono vrijeme i dan danas kod Židova sinagoga je mjesto zajedničkog učenja, slavljenja i molitve. Tako i danas naše crkve su isto mjesto zajedničkog učenja, slavljenja i molitve.
To se događa ovdje, tako i dan danas se događa ovdje, s razlikom da je propovjed vjerojatno više motivacijska i dušebrižnička propovjed, a ono što brat Tonči radi, to je sustavno poučavanje. On je ovlašten rukopoloženjem da on ima to raditi u ime gospodina Isusa Krista. Sustavno poučavanje, dakle nemojmo zanemariti sve što nam Bog daje. Pozivam vas i za srijedu da dođete, da budete sustavno poučeni. Nije da vam biti samo motiviran, lijep je život. Treba graditi jednu strukturu vjerovanja u sebi da bi mogao opstati u situacijama kad život više nije ovakav, nego kad postane malo grbavo. Treba nam sve to, nam treba. Molim vas, ustanimo zajedno, se pomolimo, zahvalimo Bogu na takvu nadu i takvu sigurnost, pa kad i pogriješimo, on je tu. Ja ćemo zajedno lomiti kruh i podijeliti među sobom vino. Haleluja. Budite slobodni, ovo je ne samo mjesto učenja i mjesto slavljenja, nego sad je i mjesto molitve zajedno. Oče, hvala ti na tome što ti si nama dao put kojim trebamo ići, a taj put se zove Isus Hrist. I znamo, Oče, i vidjeli smo u svom životu, nejednom smo pogriješili, nejednom smo pali. Hvala ti na tvojoj milosti, da si nas uvijek podizao, uvijek si ulijevao nadu i vjeru u naša srca i rekao si, hajde, dijete moje, idi dalje, ideš dalje, nema stajanja. Jer te molim, Oče, da svaki brat i sestra bude ohrabren na ovom riječu, da zaista u svom srcu drži, da nikad ne odustane od tebe, Isuse, da nikad tebe ne zamijeni za nešto ovo svjetsko. Molimo te, Gospodine, mi ne želimo više trgovati, mi ostajemo sa tobom. Hvala ti, Gospode, u tvoje sveto ime, Isus. Amen.